jasno je, ostajemo pri našoj tvrdnji. Nikad nećemo odustati u traganju za našim nestalima. Puno je toga što ćemo danas ovdje u ovoj prigodi u Veteranskom centru u Daruvaru proći sa obiteljima. Imamo za cilj informirati ih o svemu što činimo, informirati ih o svemu onome što ćemo činiti u buduće. Iznimno je važno da sa Savezom udruga obitelji zatočenih i nestalih imamo partnerski, prijateljski odnos, svakodnevno koordiniramo sve informacije koje imamo, razmjenjujemo sa njima. Prije dva dana smo u Vukovaru identificirali dva posmrtna ostatka, dvije osobe iz Vukovara. Ono što svakako želim naglasiti jest veliki napor koji ulažemo i ovog trenutka i u protekle 2,5 godine na izrazito zahtjevnoj lokaciji Petrovačka Dola, gdje smo prije nekoliko mjeseci ekshumirali najmanje 10 posmrtnih ostataka i u narednim tjednima očekujemo njihovu identifikaciju. 268 sudbina smo u našem mandatu riješili. Obitelji su dobile mogućnost sahraniti svoje najmilije, zapaliti svijeću. Naravno da je izrazito važno i danas ću koristim prigodu pozvati sve obitelji koje traže svoje najmilije da daju uzorke krvi, da budemo još učinkovitiji. Iako smo mi nabavili najsuvremeniju laboratorijsku opremu, iako zaista ulažemo veliki napor u našoj snažnoj koordinaciji Državnog odvjetništva, sigurnosno-obavještajne zajednice, svih sastavnica koje su prepoznate u zakonu, važno je ta suradnja sa obiteljima kako bismo bili što brži i što učinkovitiji. Hvala. Hvala. I kakvi su napori i rezultati dobri? Mogu poručiti da se nikad nećemo moriti u procesuiranju kaznenih djela ratnih zločina. Do sada je procesuirano 3820 ljudi u Republici Hrvatskoj. Od početka Domovinskog rata je prošlo 33 godine. Zapravo posao na procesuiranju ratnih zločina iz dana u dan sve teže. Umiru ljudi, umiru svjedoci, umiru osumnjičenici, puno ih je iznad nedostupno državnim tijelima kaznenog progona Republike Hrvatske i to su objektivne teškoće. Neki svjedoci se ne sjećaju, neki neće namjerno reći, među nekima vlada jedan nevjerojatno zavjet šutnje, sigurno smo da znaju neke stvari, jednostavno ne žele reći. Dakle, situacija je sve teža i teža. Ratni zločin ne zastarjeva i dok bude posljednjeg preživio u sumnjičenju, nećemo na tom raditi. Što se tiče nestalih osoba, to je naravno usko povezano sa predmetima ratnih zločina. Ako se otkrije da postoji neko tijelo nestalog hrvatskog vojnika ili civila, o tome se obavještava Ministarstvo branitelja, Ministarstvo unutarnjih poslova, ostaci, tjelesni ostaci se dostavljaju Zavodu za srpsku medicinu na Šalati u Zagrebu, vrši se identifikacija tih se posmrtnih ostaci, nakon toga predaju obiteljima. Na tome radimo, suradnja je dobra. Posao DORH-a u takvim predmetima nestalih osoba je da se ishodi nalog za ekshumaciju. Nalog za ekshumaciju može izdati jedino sudac istrage nadležnog županijskog suda. To stvari uredno funkcioniraju, na tome radimo. Ove godine koliko ste ih imali? Ne znam za brojku, ali to se... Bio sam sa ministrom Medvedom prije mjesec dana u Vukovaru na jednom, gdje se čuje da istražuju zapravo tijela nestalih osoba. Zapravo na gradskom smetištu. Nažalost. Hvala.